Na području Pulske plinare d.o.o. danas je održano svečano predstavljanje punionica i autobusa na stlačeni prirodni plin. Projekt je to od velike važnosti za sve one koji će koristiti uslugu javnog prijevoza, ali također i za grad Pulu koji ovime dobiva ekološki prihvatljiviji oblik prometa. U posljednjih 15 godina najviše javnih sredstava uloženo je upravo u zaštitu okoliša. Priroda se štiti djelima, a ne samo riječima, kako je istaknuo pulski gradonačelnik Boris Miletić. Vjerujem da će obnovljeni vozni park Pula Prometa imati za prioritet da usluga javnog prijevoza bude što bolja, učinkovitija, efikasnija, te da se naši građani sve više opredijele za korištenje ovog vida prijevoza. Veliki dan za naš grad, za grad Pulu. Ne samo stavljanje u pogon punionice na prirodni stlačeni plin, već i velika obnova našega voznog parka javnog prijevoza. I kao što sam rekao, osim same veće kvalitete usluge javnog prijevoza, ono što je meni kao gradonačelniku jako bitno, to je upravo očuvanje prirode, zaštita okoliša, jer znamo svi skupa koliko je prirodni plin ekološki prihvatljiviji energent nego što je to neko drugo fosilno gorivo. Prema tome, veliki dan za naš grad i očekujem još bolju uslugu našeg javnog prijevoza i veće zadovoljstvo svih naših građana. Novih 20 danas prezentiranih autobusa zadovoljavaju visoke ekološke standarde te su uz ostalo prilagođeni osobama sa smanjenom pokretljivošću, moderno opremljeni, klimatizirani i su građenom Wi-Fi mrežom. Projekt je proveden u partnerstvu gradskih trgovačkih društva Pula Prometa d.o.o. i Plinare d.o.o. Vrijednost novih autobusa iznosi oko 36 milijuna, a nove punionice za stlačeni prirodni plin oko 11. Od tih ukupno 47 milijuna kuna, čak 88% su za grad i gradska poduzeća bespovratna sredstva. Važno je naglasiti kako je benefit korištenja stlačenog prirodnog plina, osim što je ekološki prihvatljiviji, značajna ušteda, jer se na 20 autobusa uštedi između 1,5 i 2 milijuna kuna. Iz svega navedenog evidentno je da se grad Pula opredijelio za čisti urbani promet i visoki stupanj održive urbane mobilnosti, koja direktno doprinosi boljoj kvaliteti života stanovnika, ali također u suglasju s trendovima i novim europskim smjernicama.